zbogom jagnje svilo runo, čoban ti je poginuo. Zbogom kravo mliječna spravo, odnio je šalu đavo. Pozdravi mi drago tele, poginuću danas vele. Posljednje ti šaljem zbogom, osveti me tvrdim rogom. Zbogom konju ritajući, nastradat ću čitajući, no a prijedni duša zebe, više jahat neću tebe. Daj pomozi stradalniku, bježat ćemo čak u liku. Ako vam se dopao video, ne zaboravite da pritisnete like. Pretplatite se na naš kanal da ne propustite nove pesmice i zabavne crtane filmove. Ostavite komentar i recite nam koja vam je omiljena scena ili pesmica. Hvala što ste gledali i vidimo se u sljedećoj avanturi.